Povodom aprila mjeseca čistoće i ekološke nedjelje u vrtiću Čika Jova Zmaj drugog dana obilježavanja pripremili su dan reciklaža. Drugi dan obilježavanja ekološke nedjelje u dječjem vrtiću Čika Jova Zmaj u Bijeljini je protekao kao dan reciklaže. Ališani su sa svojim vaspitačima učili o značaju reciklaže i očuvanja prirode, te pravili igračke i druge predmete od recikliranog materijala. Kada cvijeće beremo, kada smeće bacamo, kada vodu ne štedimo i prirodu ne pazimo. A najljepše od svega je u čistom moru plivati, plivati u šumama, prirodi uživati. Čista planeta, sva djeca sveta, sada dižu glas. Hoćemo čistu planetu za nas. Sad smo djeca, ali budući ljudi. Hajde svete, razuman budi. Raznovrsne aktivnosti su pripremljene za cijelu nedjelju u kojoj će biti uključeni mališani, ali i njihovi roditelji. Aktivnosti razvijamo svih naših 5 objekata. Vaspitači se zajedno sa djecom i sa roditeljima potrudili da pripreme raznolike aktivnosti. Imamo sađenje cvijeća, potom reciklažne radionice koje ćete imati priliku i danas da vidite, potom maskembal, imamo i radionice sa roditeljima gdje jačamo partnerstvo sa porodicom, radionice sa tatama, potom organizovali smo i u stvari realizovat ćemo i obilježit ćemo 7. april, tu je svjetski dan zdravlja, gdje će u našim vrtićima vaspitači uz prigodne aktivnosti obilježiti taj dan fitnessom u dvorištu, posjetom porodičnog ljekara. Ekološku nedjelju realizuje preko 700 djece. Djeca su ovom prilikom pravila eko igračke, reciklirala razne materijale, te kroz date aktivnosti učila o prirodi i važnosti njenog očuvanja. Da i ove godine zaista sa djecom je pripremljen bogat sadržaj, da se djeci od najranijeg uzrasta podiže svijest o očuvanju naše okoline. Želimo da poručimo da djeca od malih nogu i od najranijeg uzrasta shvate pojam reciklaže i zašto je ta reciklaža bitna, da imamo što manje otpada i da čuvaju svoju okolinu, najviše zbog svog zdravlja i zbog zdravlja cijele planete. Ostvarena je saradnja sa komunalnom policijom i sa upravom grada Bijeljina, na osnovu koje je za ovaj dan planirana i zajednička sadnja ruža.